Koji su najbolji savjeti za elektroencefalogram analiza? Elektroencefalogram, elektroencefalogram, je proces s kojim istraživači i neurolozi bilježe električnu aktivnost živčanih stanica u mozgu s nekoliko elektroda pričvršćenih na vlasište. Nakon 20 do 40 minuta prikupljanja podataka, liječnici mogu procijeniti uzorak oscilacija koje proizlaze iz sinkronizirane aktivnosti velikih skupina živčanih stanica za abnormalnosti koje odražavaju disfunkciju mozga ili bolest. Najčešće promatrani uzorci valova uključujući alfa, beta i delta valove variraju u frekvencijskom rasponu od 1 do 20 MHz, mHaz, pri čemu svaki val ima vlastiti pod raspon frekvencije. Analizom elektroencefalograma neurolozi mogu identificirati abnormalne obrazce valova i lokalizirati anomalnu aktivnost mozga. Elektroencefalogrami pokazuju alfa valove u rasponu od 8 do 13 mHz, koji potječu iz stražnjih dijelova mozga s višim valovima amplitude na dominantnoj strani mozga. Alfa valovi nastaju kada se pacijent opusti zatvorenim očima. Valovi se smanjuju u visini kada su oči otvorene. Abnormalna alfa aktivnost na analizi elektroencefalograma može ukazivati na komatozno stanje. Razlika u veličini valova između dviju strana koja prelazi 50% ukazuje na posteriorne abnormalnosti mozga. Delta valovi, s polaganim frekvencijama od 1 do 4 mHz, mogu se zabilježiti u frontalnim područjima većine odraslih. Ti se valovi javljaju s normalnim spavanjem, ali oni mogu biti abnormalno prisutni u bolesnika s hidrocefalusom, previše tekućine na mozgu, metaboličkim neravnotežama i lezijama dubokog moždanog tkiva. S druge strane, beta valovi, Obično na frekvencijama većim od 13 Hz također se nalaze frontalno kod pacijenata koji su budni, aktivni i zauzeti. Nakon analize elektroencefalograma, beta valovi mogu biti otupljeni kod pacijenata koji su uzeli sedative. Mu valovi se pojavljuju u istoj frekvenciji kao i alfa valovi, a potječu iz područja mozga koji kontroliraju osjetila i kretanje. Valovi se javljaju mnogo izraženije tijekom stanja opuštanja nego tijekom perioda uzbune. U slučajevima kada se javljaju prekomjernim valovi, autizam može biti moguća agnoza. Teta valovi se javljaju s pospanošću ili uzbuđenjem, a mjere se u područjima izvan područja gdje je um aktivno uključen u zadatak. Teta valovi se bilježe u analizi elektroencefalograma kada pacijent pokušava potisnuti misao i izbjeći akciju. jake fluktuacije valova mogu odražavati aktivnost napadaja u slučajevima epilepsije, napadaja uzrokovanih lijekovima ili konvulzija povezanih s traumom. Tijekom analize elektroencefalograma te brze Prolazne promjene valova moraju se tumačiti s obzirom na potencijal za artefakte koje proizvodi okolina, mišićna aktivnost, lepršavost oka ili kretanje i kretanje jezika. Artefakt je kritično razmatranje kada se javi elektroencefalogramu bolesnika s Parkinsonovom bolešću ili tremorom. Artefakti iz otkucaja srca također mogu proizvesti buku na čitanju elektroencefalograma.